Vlada Tuzlanskog kantona dala je saglasnost na nekoliko odluka o odobravanju sredstava za 12 projekata iz oblasti vodoprivrede, planiranih programom ulaganja sredstava vodnih naknada u 2017. godini. Ukupan iznos sredstava koji je kantonalna vlada izdvojila za ove namjene je 710.000 konvertibilnih maraka, a najveći iznos sredstava izdvojen je za područje općine Kalesija. Za općinu Kalesija ukupno isplaćeno oko 360.000 konvertibilnih maraka i to po osnovu sljedećih projekata. Sredstva za finansiranje troška izradi glavnog projekta vodosnabdijevanja visinskih zona mjesnoj zajednici Rajinci Gornji iznos od 3.670 konvertibilnih maraka. Zatim sredstva za izradu glavnog projekta rekonstrukcije i dogradnje vodovoda mjesnoj zajednici Memić općina Kalesija iznos od 4.880 konvertibilnih maraka. Zatim sredstva za finansiranje troška izrade glavnog projekta rekonstrukcije i dogradnje vodovoda mjesnoj zajednici Kalesija Gornja iznos od 4.790 km. Sredstva za finansiranje troška izvođenja radova na izgradnji podsnog cjevovoda crpilište Krušik rezervoar Đavić općina Kalesija iznos od 305.980 konvertibilnih maraka. Sredstva za sufinansiranje troškova izvođenja radova na rekonstrukciji dogradnje vodovoda mjesnoj zajednici Seljublje iznos od 41.498. Za sufinansiranje obaveza po ugovoru o kreditu za sanaciju komunalne infrastrukture za područje općine Kladanj odobreno je 78.000 konvertibilnih maraka, dok je za finansiranje radova na izgradnje dijela gradskog sistema vodosnabdijevanja u gradu Tuzla izdvojeno 36.000 konvertibilnih maraka. Za izgradnju i rekonstrukciju primarne distributivne mreže u naselju Puračić na području općine Lukavac, kantonalna vlada je odobrila iznos od 120.000 konvertibilnih maraka. Općini Banovići za finansiranje projekta čišćenje brane na lokalitetu Mačkovac odobreno je 94.000 konvertibilnih maraka, dok je za tri projekta uređenja i sanaciju riječnih korita na području općine Gračanica odobreno ukupno 19.000 konvertibilnih maraka. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je i odluku o prijenosu dijela sredstava gradu Tuzla za projekte toplifikacije mjesnih zajednica Šički Brod i Bukinje, po kojoj će se izvršiti prijenos sredstava na depozitni račun grada Tuzla. Za ove namjene kantonalna vlada je izdvojila ukupno 237.000 konvertibilnih maraka, a riječ je o sredstvima i obavezama po ugovoru iz 2013. godine. Kada je u pitanju grad Tuzla, mi smo ovdje zatekli obavezu u iznosu od oko 3 miliona konvertibilnih maraka. Realizaciju je počela ova vlada. Evo, skoro smo izmirili sva sredstva po pitanju ovog ugovora. Ostalo je negdje za grad Tuzlu još oko 200.000 konvertibilnih maraka i to će biti ispostavljeno kada nam dobijemo odgovarajuću fakturu. Također, kantonalna vlada je izdvojila sredstva u ukupnom iznosu od 140.000 konvertibilnih maraka za realizaciju projekta rekonstrukcije objekata sportskih dvorana na području općina Teočak i Kladanj. Vlada Tuzlanskog kantona prihvatila je i inicijativu resornog ministarstva za donošenje zakona o pravima žrtava torture, koja će biti upućena Komisiji za jednakopravnost spolova zakonodavnog tijela Tuzlanskog kantona. Koliko Skupština Tuzlanskog kantona prihvati ovu inicijativu, ona će biti upućena ka Vijeću ministara, budući da je neophodno da se zakon o pravima žrtava torture, znači, donese na državnom nivou.